Skupili smo se ovdje u lovačkoj kući Grova Griža, na lovačkom domu na Rupi, sa ciljem da obilježimo još jednom ovih 105 godina pčelarske udruge Učka i da održimo naše 10. tradicionalno pčelarsko okupljanje koje posjećuju pčelari naše udruge, pčelari iz Istre, iz Pazina, Labina, trenutno su pčelari iz Krka, Cresa, sad će nam doći delegacija iz Ilirske Bistrice. Na današnjem okupljanju pripremamo hranu i piće, družimo se i izmjenjujemo iskustva iz prošle pčelarske godine, jer mi u pčelarskoj sezoni nemamo se baš puno vremena družiti i biti skupa. Pored toga održat će se tri predavanja. Prvo predavanje održat će doktor nauka Zlatko Tomljanović, a drugo predavanje održat će profesor Ivan Tucaković i gospodin Hrvoje Mihajlović. O predavanjima koje će oni održati, oni će vam sad reći par riječi. Danas smo se okupili ovdje da se družimo sa pčelarima, posebice Primorsko-goranske županije. Održat ćemo jedno zanimljivo predavanje, utjecaj klimatskih prilika na tehnologiju pčelarenja i bolesti pčela. Naime, ASINET je i nacionalni koordinator jednog velikog projekta Climate Farm Demo ispred Ministarstva poljoprivrede, odnosno točnije Upravu za stručnu podršku razvoju poljoprivrede, gdje nam je glavni cilj de facto uvođenje pametnih klimatskih politika, smanjenje stakleničkih plinova minimalno za 30% na pilot demo farmama, jer ćemo imati negdje oko 25 pilot demo farmi, oko 60-70% stočarskih, 20% hortikulture i 20% ratarskih pilot demo farmi, i normalno želimo polučiti sa tim pametnim klimatskim politikama jedan pozitivan utjecaj na poljoprivrednike, na potrošače, na cijeli agrobiznis i cijelo društvo, a posredno na taj način da pomognemo pčelarima, jer imamo veliki problema sa klimatskim promjenama, uzimaju danak, posebice sa stajališta da imamo problem sa pripremom pčelinje zajednica, sa ponekad čudnovatim vremenom u 5. ili 6. mjesecu kad bi trebali vrcati ili bagrem ili kadulju ili neke, dakle, druge medonosne paše. Mi, nažalost, onda moramo spašavati naše zajednice od gladi. Sve to uzrokuje različitu dinamiku populacije određenih nametnika. Tako da pčelari danas moraju biti jako dobro pripremljeni i obrazovani, posebice što se tiče utjecaja tih klimatskih prilika. Dobro, je li to već se nešto već primjenjuje od tog vašeg? Pa definitivno mi savjetujemo pčelare, posebice u tehnologiji pčelarenja, posebice u suzbijanju bolesti pčela. To nije više ono što smo imali prije 10, a kamoli prije 20 godina. Tako da je, evo, upravo to razlog što ćemo im reći, jel neke invazivne bolesti prijete. Već su se pojavile u Češkoj i u Mađarskoj, čak su se neke pojavile već i u Rumunjskoj, neke druge bolesti, to su, dakle, kao neslužbeni izvori, nisu još potvrđeni, tako da pčelari danas definitivno moraju biti spremni. Puno je toga o čemu ćemo pričati, ali naglasak će biti upravo kako se prilagoditi i kako ublažiti klimatske promjene u pčelarstvu. Dobar dan, Ivan Tucaković ispred firme Goodyear d.o.o. Mi smo firma koja proizvodi zaštitnu opremu u pčelarstvu i distribuira je širom svijeta, pa tako naravno i u Hrvatskoj. Došli smo malo predstaviti koncept zaštite samog pčelara, dakle, što se tiče samog tekstila i zaštite dišnih puteva, recimo pri pčelarskim tretmanima i tako, općenito tretmanima u poljoprivredi. Znači, dišnih puteva, očiju, tako ruku i slično. Znači, to temeljit će se uglavnom predavanja na tim stvarima. Okay.